24 sata kasnije nakon što je isplivalo sve ovo oko Heksa, nakon što je, su isplivali detalji tužbe, nakon što su isplivali dokazi, nakon što je isplivano jedan kroz jedan da je Richard Hart popalio 2 milijuna dolara, ne mojih, nego vaših novaca, vaših novaca nakon što su jedan kroz jedan znači stvari tu kristalno jasne uh, ljudi šeraju njegove slike šeraju njegova videa njegovo razbacivanje sa luksuzom lagano. Trpanje novaca iz Louis Vuittona, luksuz, avioni, kamioni, zlatni lanci, zlatni satovi, jednostavno razbacivanje život na visokoj nozi sa vašim novcem. Sa vašim novcem i sada dolazimo do 24 sata kasnije do nekih zaključaka. Znate koji su zaključci u svijetu, a onda na Balkanu, na prostorima Exiu. U svijetu su zaključci, uhvatili su ga, zatvorite ga, ko će obeštetiti žrtve, kako spriječiti u buduće ovakve prevare, kako, kako više nikada se na, u kripto space -u ne dogode ovakve stvari, i tako dalje, da neko dođe da izbuši ljude, da im uzme dušu. A onda gledamo reakcije vamo, u zemljama na prostoru Exiu, u zemljama gdje je mentalitet već godinama, ona poznata rečenica, neka su krali, ali narodu su dali. Jeste ikad čuli tu rečenicu, ono neki gradonačelnik popali milijone, milijarde, a ljudi kažu, ovi stari, neka, on je izgradio. Sjećate se vi kako ovaj grad izgledao prije nego što, što ga je on izgradio. S vašim novcima, znači vi ste ga izgradili, ne on, ali nebitno, mentalitet. I sada dolazimo do toga, heks publika, heks fanovi i tako dalje, brane svog idola, brane svog vjerskog vođu, on je pošten čovjek, on želi promijeniti svijet, ovo je dobar buy opportunity, buy the dip, kažu buy the dip, skoči će, opet će skočit, pa neka skoči, međutim, i da, i da skoči s ove cijene, briga me, i, i, kako se zove ovaj, i cel je, Celsius, CL je na nekim minjažnicama radio opasne skokove u posljednjih godinu dana. Ne znam da li znate, sa CL se moglo, i možda se još uvijek može trgovati, ili FTT token. X2 je napravio lagano nedavno, na osnovu dvije, tri lažne vijesti. Naši ljudi nemaju problem s tim da je nešto prevara. Znate s čim oni imaju problem? s tim da oni nisu dio neke prevare i da im neko nije na vrijeme u, rekao, da im neko na vrijeme nije dao informaciju, da i oni uđu u tu prevaru i pobegnu na vrijeme i da svi oni zajedno nekog prevare. I zato ekipa brani Harta, ekipa brani Richard Harta, ekipa brani čovjeka koji je s njihovim novcem sve ovo radio, koji je sa njihovim novcem doslovno živio luksuzni život. Avioni, kamioni, privatni mlažnjaci i ekipa kaže neka je krao i narodu je dao. Znate ono kako za naše političare kažu ovdje. I zaista ekipa koja ovo podržava mislim da su veći oni problem za Crypto Space nego sam Richard Hart. Zato jer on će sutra možda završiti u zatvoru, on će sutra završiti ko zna gdje, ako postoje dokaz jedan kroz jedan, ko zna što će se tu događati. Međutim, ova ekipa je ostala među nama. I ta ekipa će sutra naći nekog drugog prevaranta, nekog drugog skemera, nekog drugog varalicu, nekog drugog koji će vaš novac povući s početka i plaćati sebi avione, kamione, zlatne satove, Louis Vuittonije, Gucije, Bučije i tako dalje. Jer jednostavno to je Balkan. Neka su oni krali, ali i narodu su dali.